Korisničko iskustvo, gospodin Tomislav Ruk. Poštovane dame i gospodo, zadovoljstvo mi u ime HT Aeroneta poželjeti vam dobrodošlicu na ovogodišnju network konferenciju. Potencijal ove konferencije prepoznali smo još u samim njenim početcima i sada smo već tradicionalno sponzor telekomunikacijskog dijela. Obraćam vam se udaljeno putem najmodernije digitalne tehnologije kako bismo pokazali da uz pomoć odgovarajuće infrastrukture te stabilnosti prijenosa podataka moguća je vizualizacija sudionika bez obzira na lokaciju. Na početku bih se zahvalio našim partnerima Agenciji Komunis na ukazanom povjerenju i prostoru za sudjelovanje na otvaranju konferencije, te posebice timu iz tvrtke Dolelink koja je omogućila korištenje ovako modernog načina komunikacije. HT Aeronet kao telekomunikacijska i ICT kompanija koja i postoje na području Bosne i Hercegovine zauzima svoje mjesto ključnog sudionika u procesu digitalizacije. Zbog toga i ovakav način obraćanja kao primjer prijelaza iz analognog u digitalni svijet. Digitalizacija nas uvodi u novo doba gdje se informacije brže razmjenjuju, komunikacija je globalna, a način na koji radimo, način na koji učimo, zabavljamo se i u konačnici donosimo odluke neprekidno se mijenja. Ovaj fenomen sa sobom nosi i brojne mogućnosti i izazove te oblikuje ekonomiju. Društvo, osobni život ljudi, a pred nama je zadatak kreirati poslovne modele koji će biti održivi za poslovanje telekoma s jedne strane, a ujedno primjenjivi u svakodnevnom životu. Uloga telekoma u digitalnoj transformaciji društva je iznimno važna zbog značaja izgradnje kvalitetne širokopojasne mrežne infrastrukture. Za provedbu istog je ključna sinergija telekoma i nadležnih državnih tijela na ključnim razinama odgovornosti. Zajedničkim snagama moramo pripremiti i usvojiti neophodnu strategiju razvoja širokopojasnog pristupa, moramo uskladiti zakonske i regulatorne okvire i omogućiti planiranje te u konačnici gradnju i korištenje te infrastrukture. Povezanost je temelj digitalizacije koja omogućuje ljudima i uređajima biti online. Razmjenjivati podatke i pristupati digitalnim servisima je imperativ. Kao primjer možete uzeti ovaj hologram putem kojeg vam se danas i obraća, a koji koristi naprednu HT Aeronet mobilnu mrežu. Ponosni smo da kažemo da naša mobilna mreža, koja odnedavno ima i laskavo priznanje najbrže mobilne mreže u Bosni i Hercegovini, optimalno je spremna omogućiti upotrebu najnaprednijih tehnoloških rješenja kojim se ova konferencija bavi i koje su istaknute kao ključne teme ove konferencije. Potvrdu kvalitete i raspoloživosti mreže dobili smo od renomirane Ookla kompanije. Ono što će nam dalji razvoj mobilne i tehnologije omogućiti jest puna implementacija IoT usluga. Ona će transformirati način interakcije sa svijetom oko nas, pružajući nove mogućnosti u raznim sektorima gospodarstva. O ovoj temi, na primjeru primjene rješenja u gradovima, više detalja možete poslušati na našem sutrašnjem predavanju u sklopu ove konferencije. Ono što sada znamo jest da smo na pragu novog vremena. Vremena daljnjih inovacija, vremena dalje kreativnosti i promjena. Naša okolina postaće pametnija, od pametnih kuća do industrijskih procesa koji će biti učinkovitiji i održiviji. Vizija naše kompanije je svima osigurati pristup ovim tehnologijama kako bi se izbjegla digitalna nejednakost i kako bismo kao zajednica u potpunosti iskoristili digitalnu transformaciju društva. Naravno, pritom postoji zabrinutost u vezi sa sigurnošću i privatnošću podataka u potpunom digitalnom okruženju, što naravno zahtijeva pažljivu regulaciju i zaštitu korisnika. HT Aeronet zaštiti naših korisnika pristupa s velikom ozbiljnošću, stoga i sada imamo u ponudi usluge za korisnike koji zahtijevaju brz i pouzdan stalni pristup internetu. Uz to, u našem se portfelju nalaze usluge data centra, čija je uloga u digitalizaciji nemjerljiva. Prelazak iz analognog u digitalni svijet zahtijeva velike količine zapisa koji se skladište na poslužiteljima u sigurnom okruženju. Cloud usluge pomažu organizacijama prenijeti podatke i aplikacije u virtualno okruženje
kojima mogu pristupiti iz bilo kojeg mjesta u svijetu, u bilo kojem trenutku. Dragi sudionici, predstavnici IT industrije, vi najbolje znate koliko je važan pristup podacima i aplikacijama u realnom vremenu, s bilo koje lokacije u svijetu. Stoga vas ne gledamo kao korisnike, već u IT industriji mi vidimo partnere s kojima gradimo budućnost naših djelatnosti. Uz to, mi kao odgovorna kompanija stavljamo poseban naglasak na kvalitetu, čime našim korisnicima omogućujemo kreiranje vlastitih i korištenje naših usluga. Za kraj, želim još jednom naglasiti koliko je razvoj telekomunikacijske infrastrukture presudan za budućnost informacijskih tehnologija i samim time društva u cijelini. Vidjeli smo kako tehnologija poput mobilne telefonije u početku, mobilnog telefona mijenja lice čovječanstva, a danas je to nešto sasvim normalno i maske u svakom kućanstvu. Stoga se veselimo onome što će nam donijeti nove tehnologije u telekomunikacijama i nadamo se boljoj budućnosti koji ćemo i sami uvelike doprinijeti. Stoga vam želimo ugodan boravak ovdje u Neumu, sunčano lijepo vrijeme, a kako bismo doprinijeli ugođaju svim sudionicima smo omogućili nesmetano korištenje Wi-Fi interneta putem fiksnih tehnologija te najmodernije i najbrže mobilne mreže u Bosni i Hercegovini. Hvala vam na pozornosti i svakom dobro. Dame i gospodo, ovo je bilo izuzetno impresivno. Tehnologija i napredna infrastruktura nas neprestano iznenađuju, pomiču.